postavljanjem ove spomen ploče zaokružujemo tu lijepu priču koja je započela lani 200. obljetnicom rođenja jednog od najvećih operetnih skladatelja u povijesti, koji je na našu sreću bio Zadranin jedan dobar dio svog života. Dakle, rodivši se u Splitu kao petomjesečna beba, došao je u Zadar gdje je ostao sve do svoje 17. godine života, kada nakon očeve smrti sa majkom odlazi u Beč. I upravo njegovo mladalačko djelo Misa Dalmatika, koje je skladano u Zadru, prvi put je izvedeno 1835. godine u ovoj crkvi gdje smo danas. I to je jedna sjajna prigoda upravo i zato odabrano da je spomen ploča na tom mjestu. Ideja je zapravo da to budu jedne nove spomen ploče, znači zadatak je bio univerzalnu spomen ploču napraviti, a moja ideja je bila da ipak ovisno o zanimanju tog velikana kojem se podiže ploča, da ima malu razliku, da ima malu varijantu svaka ta izvedba. Supe je zapravo znači glazbenik bio i onda sam njemu jednu apstraktnu dala formu klavirske tipke. Ona možda nije na prvu očita, ali nije ni važno. Jednom, nadam se, kada budu i druge spomen ploče napravljene, onda će se čitati taj rukopis svugdje isti, isti materijal, ista dimenzija, jedno će sama ta mala varijabilnost biti prisutna i to će im davati svakome neku posebnu raznolikost.